Hvala Isuse Marija, poštovani gledatelji Laudato televizije. Dobrodošli u još jednu emisiju More milosrđa. Ovoga puta imamo jednu glazbenu poslasticu. Sa koncerta Proglede srcem imamo Andreja Grozdanova koji je poznati virtuoz na gitari i prekrasni glas i stas Vanese Mioć s nama u studiju. Evo, dragi prijatelji, dobrodošli. Baš mi je drago što ste večeras ovdje s nama. Hvala puno i hvala što si nas okupio još jednom. Da, evo, moram to reći. Fasciniralo me da si ti, Andrej, iz Varaždina, koliko ti je trebalo? 50 minuta došlo do Zagreba? Da, ne smijem reći, vidit ću se na kameri. Ne. Ma dobro, dobrih sati i po vremena, da, ali si bio spreman doći u emisiju i posvjedočiti nam zapravo. Evo, krenut ćemo s tobom. Obično dama ima prednost, ali pošto si ti žurio, onda ću tebe prvog pitat. Tvoji dojmovi sa koncerta, bio si iza, svirao si, vidio si sve, vidio si publiku. Kako je to bilo kad ste u biti vidjeli koliki broj ljudi je došao na stadion? Pa fascinantan je bio onaj trenutak dolaska na stadion kad je bio prazan, kad sam vidio veličinu tog prostora i baš sam nekome komentirao, pogledaj do koda to seže i mogu tek zamisliti kad se napuni ljudima. No moram te ispraviti, mi nismo sve vidjeli koji smo bili na pozornici. Nakon koncerta zvao sam ljude kojima vjerujem i stalno pitao kako je bilo, jer to lijepo izgledalo, jer su led ekrani radili, jer svjetlo funkcioniralo, zvuk. Pogotovo nismo vidjeli vatromet, nitko nam nije najavio da će se dogoditi u tom trenutku i mi smo u tom trenutku muzičari mislili i pogledavali se da je oprema jednostavno pod pritiskom počela otkazivati. Da, doslovce. Tako da sve vidim na naknadnim snimkama i tek tada spoznajem razinu tehničke i one emotivne stvarnosti koja se dogodila tog trenutka. Kako je tebi bilo, Vanese? Jesi ti malo više vidjela od Andreja? Pa ja sam imala priliku malo se šetati okolo dok je Andrej bio stvarno cijelo vrijeme na pozornici i to je bilo stvarno predivno jer si mogu vidjeti svaki put kad hodaš, vidiš kako se ljudi mijenjaju, njihove oči, njihov pogled, opušteni su, baš je bilo to jako predivno vidjeti. Ja sam se isto jako prepala tog vatrometa, taman sam tad izjavu dala bila i ja sam mislila gotovo je, došli su po nas. Ovo je to što smo mi dali. A ne znam, taj nekog baš je zvučalo jako, ali evo, baš je neopisivo i još mi se ovo nije steglo, ali evo baš i govorim, mislim da će mi to trebati. Svima nama neko vrijeme da skužimo, jer su tolike i to pripreme bile i to su od prvog mjeseca, duže zapravo, cijeme to. I znaš, ono, ok, dolazi, sad je došlo i sad vidiš, evo, Bog se pobrinuo za sve. Da, evo, kakav je tebi bio zapravo osjećaj prije stupanja na pozornicu, obzirom na probe i sve skupa, ipak je morao biti drugačiji dojam? Bilo je naravno drugačije jer su sad ljudi bili tu, s tim da moram priznati da mi najljepši trenutak bio, između ostalog, možda na samim tim probama kad je kiša padala, mislim da se ti sjećaš ovoga, bili smo ono svi umorni, pa pogotovo ono ovi koji su svirali svi, dakle bili smo umorni sve i onda evo kiša pada, svako ima para malo i vremena da otpjeva pjesmu svoju, ali onda u tom trenutku baš mi se shvatilo, ok, sutra će biti ljudi tu, sutra će se tu desiti obraćenja, sutra će imati ljudi priliku kroz glazbu koju mi sviramo, pjevamo, osjetiti Boga i onda kad sam to skužila, ono kad je samo muk bio i samo staneš kiša, onda vidiš, wow, to je veliko. Da. I se ti pobojio možda, Andrej, da će biti kiša ili nešto kako je bilo na probama? Jel si vjerovao da će biti lijepo vrijeme ovako kako je bilo? Zanimljiv je bio moment kada sam dobavio broj Zorana Vakule, direktorici Kseni. Rekao, Ksenija, samo ti možeš zvati ovaj broj, neko drugi, u slučaju da možeš pratiti. I onda je glazbeni glavni producent ovog događaja, Luka Kotlar, rekao, neće biti kiša. Ja kažem, znam što misliš, za to vjerujemo, za to molimo, neće biti kiše, ali nitko to ne zna. Ušli smo u lijepi džep lijepog vremena koji vjerujem da je Gospod dao svima nama kao poklon. Da. Ovaj događaj se treba održati. I održao bi se i s kišom. Ja isto vjerujem. Evo, ja mogu podijeliti ovako kratko svoje dojmove sa druge strane promatrača i nešto jesam tu bio u toj organizaciji. Moj dojam je bio kad sam došao na koncert,
odnosno na stadion i kad sam vidio koliki se broj ljudi već skupio, ja sam samo osjetio jednu enormnu ljubav u sebi. I kao da je sve ovo jedna ogromna obitelj koja je došla na isto mjesto s istim ciljem. I onda sam samo čekao da počne konačno više ta svirka. I onda kad je to sve skupa krenulo, kad sam vidio koliko to prekrasno izgleda, sam rekao, Bože, hvala ti, to je to. Ne treba mi ništa više, sad se mogu opustiti. Evo, htio sam samo pitati, evo Vanessa, kako je tebi, sad možeš donijeti usporedbu sa Poljskom i nastupom tamo, tamo je bilo skoro 100.000 ljudi ili koliko. I sad ovdje na Maksimiru, ipak pred domaćom publikom. Da, ovako, moja glavna namjera bila ista, to je bilo slaviti Boga i tamo i ovdje. Naravno, tamo je bilo natjecanje, s tim da sam ja to u datom trenutku totalno evo, uspjela odvojiti, zaboraviti, jednostavno uživati u tome. Predivno bilo je tamo isto, ali nekako možda mi je ovdje, ipak je ovo Hrvatska, ja ovdje živim. Ovdje su bili meni bliski ljudi, ljudi koji žive izvan Hrvatske, koji su došli evo, zbog tog događaja. I jako mi stalo bilo da ti ljudi, evo, neke ljude evo, iz moje obitelji, za koje mi je jako stalo da mogu vidjeti to ono što mi radimo evo, već nekoliko godina, neko vrijeme, kako tko. I tako da mi naravno nekako drugačije, jer evo, sad si mogao to podijeliti sa svojima. Ono je više bilo evo, na televiziji, iz daljine nekako, nikako manje važno, da pače meni to itekako važno i lijepo iskustvo, ali evo, ovo je ono nešto za svoje, za svoje najbliže. Tako da sam baš sretna što smo to mogli podijeliti sa njima. Ne, pa vjerujem, došli su ljudi stvarno izvana i iz daleka, samo radi koncerta i bili od 3 sata. I čekali, baš mi je brat ispričao da je od Šogorice tetka došla iz Austrije i oni su htjeli baš biti u 3 tamo i moliti krunicu i sve skupa, jer to je njima jedinstveni događaj bio. Jeste li uspjeli primijetiti ispovjednike na stadionu? Jeste vidjeli koliki je broj ljudi možda išao na sakrament ispovjedi? Iskreno, znao sam da postoji broj od 25 svećenika kojih nisam vidio. U tom trenutku bili smo naravno u pripremama, ali duboko mi je ostao upečatljiv zagrljaj koji mi je velečasni Dražen Radigović uputio nakon njegovog nagovora. Taman sam se popeo na stage da pripremim opremu i kad smo se sreli, taj zagrljaj je dugo, dugo trajao. I ta ljubav o kojoj si pričao se zaista dogodila i meni, taj osjećaj pripadnosti, jer znaš, na koncertima pop glazbe, ljudi koji dođu, njih jedino veže ljubav prema tom izvođaču i ništa drugo. Ljudi koji su došli ovdje, veže ih zajednička pripadnost Kristu, ljubav prema izvođačima, ljubav prema pjesmama i ljubav prema jednim drugima. Dakle, to evo, ježim se kada pričam o tome. Da. Kako je bilo zapravo atmosfera među vama izvođačima? Jeste li vi osjetili jedno zajedništvo koje se stvorilo tu u pripremama samima i na koncertu? Mi smo jako intenzivno provodili vrijeme zadnjih tih tjedan dana i mislim da ću čak to vrijeme najviše pamtiti jer je baš bilo lijepo. Mi se svi negdje iza leka i čujemo, vidimo, tu i tamo sretnemo, ali ovo je baš bilo neko vrijeme gdje smo mogli evo, mi kao izvođači onako malo provesti skupa, porazgovarati, posavjetovati se. I baš nekako, evo, ipak na kraju krajeva svi imamo taj neki isti cilj, a to je približiti ljudima Bogu. I jako lijepo kad imaš onda nekog ili nekoliko njih s kojima onda možeš i o tome porazgovarati. Tako da, evo, po meni čak to možda jedno od najljepših stvari između ostalog, to vrijeme. Što ti kažeš, Andri? Bili smo u podrumu Jaronske crkve Svete Vrati Slobode. Doslovce jedno 6-7 dana provodili zajedno, bili blizu jedan od drugoga, disali jednom drugom u lice, jeli zajedno, pauze provodili. Tako da to su rijetki trenuci kad se mi glazbenici možemo družiti jer hitamo od mjesta do mjesta, lovimo svoje poslanje i svoj poziv, a ovo su kao smotra. Ovo je bila, joj vidi, dugo se nismo vidjeli, kako si? Da, zaista i to je važan trenutak cijele ove priče. Koliko je zapravo bilo naporno sve skupa se pripremati za taj nastup?
Da. Pa evo mogu reći za nas glazbenike, morate znati da recimo na probama si 10 sati sjedio na stolici. Dakle, nisi imao nikakvo gibanje. Mora si pratiti formu koju je aranžer Goran Kovačić za nas postavio. Biti konstruktivan u radu. Zatim, na probama dan prije, ljudi to ne znaju, ja sam 12 sati proveo stojeći na tvrdoj podlozi i ne mičući se. Toliko da je morala reagirati fizioterapeutica da mi pripremi za koncert, koja je ujedno i glazbenica pa je znala što glazbenici proživljavaju. Evo, to je bilo sve iza kulisa ovoga. A sljedeći dan sam se teško kretao i da kažem, nakon koncerta smo se raspakirali tek u 4 ujutro, kad smo skinuli sve s pozornice, a u 7 sam već svirao na bogoslužju. Radi ono što radim svake nedjelje. Tako da količina fizičkog napora je enormna. Ljudi kaže, pa što stojiš tamo, ali to stajanje košta. Je, bome. Nositi gitaru na sebi i ne micat se. To je užasan napor za zglobove. Da, tebi, Vanessa, malo lakše ipak bilo. Da, po tom pitanju stvarno je ovoga. Da, ja sam često, baš sam njima Simon rekla da ih molitvom podržavam, da im se divim, jer su oni stvarno, mi smo mogli izaći van dok su drugi izvođači pjevali, imali probe. Oni su stvarno cijelo vrijeme bili tamo i baš mislim da je to ono žrtva koju Bog itekako vidi i koju će, ako već nije, itekako nagraditi. Jer ono, mislim da su oni, znam da su toliko ključnu ulogu odigrali na tom koncertu, svaki ta tipka, svaki ono sve, jednostavno je toliko bilo na mjestu, tako da evo, mislim da je to sve s razlogom. Je. Kad si već, Andrej, spomenuo bogoslužje, o kakvom se bogoslužju radi, malo predstavi ljudima zapravo kojoj crkvi pripadaš. Pa inače, dolazim iz baptističke crkve. Tu sam kao mali pohađao i mi to zovemo nedjeljna škola, vjeronauk, jer se išlo nedjeljom. To je poseban program za djecu. Tu sam se i krstio, našao vjeru u Krista, dotaknuo me. Tu sam razvio i svoje glazbene talente i otkrio da je glazba će biti moj životni put. I tu sam odsvirao davno, davno prve taktove pjesama koje tek sada počinju biti prepoznatljive. Većina ovih pjesama koje se izvodi na velikim susretima sam kao 14-godišnjak, 13-godišnjak već svirao. Kao na primjer? Pjesme kao što je Moj Isus, Moj Gospod. Pjesme kao što je Agnus Dei koja se izvela na stadionu. Pjesme kao Divan si. Ljudi ni ne znaju da evo, one dolaze od autora koji pripadaju vjerski protestantskim tradicijama. Želio bih ispraviti, to nisu protestantske pjesme. To su samo pjesme koje su nastale od autora koji su iz te tradicije, a ovo su pjesme crkve. One su dane velikoj crkvi da upravo posluže onome što su poslužile. To je da privuku ljude i da pošalju ljude nazad u svoje župe, u svoje zajednice, da budu bolji sljedbenici Isusa Krista. Tako da sam i tu nedjelju nakon koncerta u jednoj maloj zajednici u Zagrebu poslužio i predstavio svoj novi album. Dakle, na koncertu Progledaj srcem smo mi radili ono što inače radimo. Znači još jedan dan u uredu. da, za da. Tebe. U malo većem uredu. Da, malo već. 50.000 ljudi, ništa posebno. Da. Vanessa, ti si kao, to jeste rođena si u Švicarskoj i tamo ima isto dosta protestantskih zajednica. Jesi se upoznala s njima, jesi imala prijatelje iz takvih crkava, iz drugih zajednica ili se isključivo družila s katolicima? Ne, dakle, ja sam, evo, baš u Švicarskoj, to je država gdje ima svega, ono, sve vjeroispovijesti. Naravno, između ostalog je, tu su negdje i katolicizam i, evo, baptistička crkva, to ovisi sve o kantonu. Tako da, naravno, susrećala sam se s njima, pogotovo jer sam išla u gimnaziju, tamo se onda općenito ima, od cuku dolaze. I imala sam prijateljicu, čak jedna od mojih boljih prijateljica isto bila te vjeroispovijesti. Ono, jednostavno isto ta kršćanstvo i definitivno smo imali puno o tome i za raspravljati, pričati, učiti jedno od drugo, jer mislim da je to važno jer stvarno ima predivnih vrijednosti koji te. Si bila kad na nekom bogoslužju?
Jesam, bila sam. Zapravo čak jedan gospodin koji je mi malo evo i pomagao u trenucima kad mi je bilo malo teže, kad sam i saznala neke teže životne vijesti, on evo baš bio u Švicarskoj, obično oni imaju taj zadatak, kak je to onda, iz baptističke crkve, i on mi je prenio tu neku težu vijest, ali evo, baš je to učinio na najbolji mogući način. Da. Moje iskustvo je baš u Švicarskoj, sam bio u Ženevi na teze susretu. Bio sam u evangeličkoj obitelji. Nas je bilo troje katolika, jedan pravoslavni vjernik i jedan grkokatolik. Baš smo bili onako ekumenistički nastrojeni i bio sam imao priliku biti na jednom bogoslužju evangeličkom, pa sam baš vidio to o čem ti pričaš. Mislim, malo je drugačije nego kod baptista, ali isto naglasak prvenstveno na slavljenju. Prvo taj jedan dio. I to mi je bilo jako lijepo vidjeti, to zajedništvo kršćana svih tamo. Koliko zapravo ste mogli osjetiti zajedništvo baš na stadionu. To me baš zanima. Evo, ovo je kao neki uvod u to sve, ali mi se čini da tu nije bilo nužno da neko samo mora biti Hrvat katolik da bi došao na Maksimirski stadion. Ste primijetili to, ste osjetili, ste čuli možda neka svjedočanstva o tome? Da, osobno znam jako puno ljudi koji su pripadali drugim denominacijama, došli su na stadion. I osobno sam i pozvao i prodao karte ljudima iz Srbije, iz Slovenije, iz Mađarske, svih okolnih zemalja koji pripadaju i drugim vjeroispovjedima i koji su došli vidjeti nešto. A to zajedništvo o kojem govoriš se za mene posebno dogodilo na početku. Ako se sjećate, počinje koncert, mi stojimo na stage-u, muzika još ne ide, nego znamo da nešto se vrti na ekranima koje mi ne vidimo što je. A publika ispred nas odjedan put, da, i ja ne znam što, ali u tom trenutku su meni suze krenule, jer sam osjetio, čovječe, ovo su sve isti ljudi zbog iste stvari i isto dišu, isti zvuk ispuštaju. Tad su mi suze krenuli, mora sam se okrenuti od ozada da se sredim prije početka koncerta. Da. Ti, Vanessa, imaš neko slično iskustvo ili ćemo preći na drugo pitanje? Pa što se tiče tog iskustva, baš evo te situacije, tu sam poželjela da mogu biti dole među njima, jer sam vidjela još kad su ove lampice palile i onda mi je bilo drago. Onda prvu stvar koju sam pitala, ne znam ko je bio kraj mene, Hamiza Samarina Perišća, pitala, jel možemo mi to poslije isto vidjeti? Kao što je on rekao, da, kao možeš, jer me baš zanimalo šta je, baš to što si rekao, toliko se osjetilo to neko oduševljenje, ta neka jednostavnost, a mislim da mi svi zapravo unutar sebe težimo za tim. Pa makar bili na pozornici pred 50.000 ljudi, ti isto to želiš vidjeti. Da, jedna stvar koju često možda znali i prigovarati, ponekad stvarno i s pravom, to je bilo da kršćanska duhovna glazba zaostaje za suvremenom, recimo, pop-rock glazbom. I prije svega i produkcijski, i mogu reći vokalno, i da ono, ispadne, ajmo, jadni ti pjevači na pozornici koji ne bi inače uspjeli u životu, pa evo, smilovali su im se u crkvi pa su sad došli. Evo, šta bi im mogli sad odgovoriti, posebno nakon ovog iskustva i znamo koliko je i rada i truda bila i napora i prije svega da je to sve ispalo vrhunski. Pa pazi, zanimljivo, prije 300-400 godina najbolja glazba je dolazila iz crkve. I ne samo glazba, nego svi drugi oblici umjetnosti. I kiparska i likovna umjetnost je najbolja dolazila iz crkve, zato što je crkva prvo podržavala, ulagala i financijska sredstva i dala prostora ljudima da se izraze. A plus što ti umjetnici u crkvi su sve što su radili, radili entuzijastično. Entuzijastično je grčka riječ, složenica od dvije riječi en, kao i za, teos, Bog, kao za Boga. Dakle, kad ti radiš nešto entuzijastično, to znači kao da radiš za Boga. Kad sviraš entuzijastično, kao da sviraš za Boga. Zatim, u zadnjih 100 godina se nešto promijenilo u crkvi. Ona je uzela samo jedan oblik glazbe koji je bio valjan i time nekako stavila na stranu sve ostalo i dogodio se obrat gdje je svijet počeo dobivati najbolju glazbu. Najbolja glazba je izlazila
iz svijeta koje ima i lijepih pjesama, ali puno pjesama ima koje su namijenjene za destrukciju i za diranje najonih bazičnih osjećaja ljudskih. Ono što se sad dogodilo s ovim je dokaz da živimo u vrijeme renesanse, u smislu da ponovo glazbenici unutar crkve ozbiljno shvaćaju svoj poziv, odlaze, studiraju, uzimaju satove pjevanja, satove gitare i služe crkvi. I dokaz, Maksimir je dokaz da živimo u jednom povratu vremena gdje se nadam da će ponovo ljudi provirivati kroz vrata crkve, barem i zbog toga, i zbog umjetnosti koja se u njoj nalazi. Ne, baš tako. Da. Imaš ti što za dodati. Pa baš sam imala jedan razgovor i evo, moj naslov tog razgovora je bio Ljepota i glazba pripada Bogu i stvarno to smatram. Evo, što se tiče svega, evo to što spomenuo, arhitekture. Tako da mislim da svako onaj koji tako razmišljao ili razmišlja kao što si evo upravo ti spomenuo, mislim da nakon koncerta to neće pomisliti, a onaj koji još misli tako, evo ovo možda evo večeras gleda, nek svakog evo baci oko i pogleda možda kakav je taj koncert bio, jer mislim da je to stvarno spoje sve moguće ljepote u jednom. Da, ja se svoje vremeno, evo da tako reći, malo bavio glumom i uvijek mi je bilo sram, evo moram to tako reći, kad vidim te neke crkvene predstave na šta su ličile i onda imao sam jednu dramsku skupinu gdje je ono, obzirom na oskudne uvjete u kojima smo bili, smo imali vrhunski tekst i potrudili se stvarno dati sve od sebe da to bude lijepo. I onda su nas zvali da nastupamo. Nastupali smo i na Mariji Bistrici na hodočašću mladih i tako. I onda sam ja shvatio, pa to je to što Bog hoće od nas. Da mu damo ono najbolje. Možda nemaš ono vrhunske uvjete, ne znam, nemaš novaca za sve, ali namirit će se opet. E, baš bih htio da posvjedočite koliko je ta Božja providnost možda prisutna i u vašem životu. Evo, nastupate zajedno zapravo tijekom cijele godine. Evo, Alan je rekao nedavno 50 koncerata, ako ne i više, bar što vi skupa imate. Idete u ruralna mjesta, u različita mjesta, nije da sad birate, mora biti najveća dvorana, najljepša dvorana. Ali opet doživite jedno prekrasno iskustvo. Evo, malo posvjedočite šta vam je ostalo onako najbliže u srcu od toga svega, što vas dira. Pa evo, s obzirom da smo imali već nekoliko tih koncerata, evo Andro još duže i sa Alanom i sve, stvarno uopće kao prvo nema pravila da li je to neki koncert koji je više proglašen ili neki manji. Dakle, to je toliko nevjerojatno koliko se Bog pobrine za sve. Čak nekad se zna desiti da uopće ono se ne oglašava ili zaborava ili slično, mi ono gledamo. Znači, u međuvremenu uopće se ne brinemo, jer točno znamo da onaj koji treba doći, on će doći, on će čuti ono što treba čuti, a mi smo tu da ponudimo ono što možemo i dajemo sve od sebe. Onda se tu zapravo vraćamo tamo što smo rekli. Dakle, potrudit se i biti entuzijastični. Evo, i to mislim da smo stvarno među vremenu, još radimo na tome, ali mislim da smo stvarno to područje nekako uspjeli na neki način usavršiti i stvarno prepustiti Bogu sve. A evo, mi smo tu da mu služimo i dajemo najbolje od sebe. Meni je uvijek fascinantno, recimo, nad koncertima, kao što si rekao, i u selima i u gradovima. Kad Vanessa pjeva, gledam koja curica, koji curici ovdje će ono što čuje biti onaj klik gdje će reći ja želim tako jednog dana. I zato je važno shvatiti ozbiljno vještinu koju nam je Bog dao i raditi na njoj, jer vi nikad ne znate pred kim vi svirate. Nikad se ne buniti u duhu, reći oj, mala je pozornica, malo je ljudi došlo. Ako se baviš duhovnom glazbom, mi sviramo pred najvećom publikom na svijetu. Jer na Maksimiru 50.000 ljudi, to nije bila publika. Tog trenutka publika je bilo 100.000 anđela i samo trojstvo. A mi kao voditelji slavljenja i pjevači su samo vodili taj narod, u ovom slučaju 50.000 ljudi, da zajedno dignemo glas. Neki dan smo bili u Orašju. Naša publika u tom trenutku nije bilo 300-400 ljudi koji je došlo tamo na taj predivan trg. I bio je pun, nego smo mi upravo svirali pred najvećom publikom na svijetu. I ono što volim ovdje je što smo dosegnući naš plafon, naš krov,
tu će sljedeća generacija stajati na tom. To će biti njihov pod. Dakle, naš plafon će biti njihov pod. Baš bi se samo kratko nadovezala na to Orašje. Inače, ono, to kak je to tamo u Posavini, a tamo su moji porijeklom. I baš mi je bilo velika stvar tamo otpjevati i vjerujem i to baš sam se oduševila. Mm. I točno je prošla jedna mala curica. To nisam još nikome ispričala. Ona je izgledala identično kao ja kad sam bila mala. Znači, stvarno to nikad nisam vidjela. I baš mi je tad bilo jako sve emocijalno. Mm. Onda vidiš kao koliko je to... Koliko se Bog ono jao tad, kako sam bila sve nesigurna i u strahu. I sad sam isto tu i tamo nesigurna, ali koliko to drugačije kad Bogu daš svoje da. Tako da tu malo da, onda dok pjevaš i koliko i mi zapravo dobijemo kroz te koncerte. Da, meni je zapravo prekrasno sad što si ti, Andrej, rekao. Čini mi se najgora stvar što možeš napraviti je podcijeniti publiku koju stoji pred tobom. I ako imaš ovo razmišljanje koje si ti sad rekao, to znači da ćeš... dati svakoj publici, svakom čovjeku ono što on zaslužuje na neki određeni način. Evo sad ćemo imati uskoro jednu glazbenu pauzu, samo prije toga. Što je to što vas drži zajedno dok idete na te koncerte, na te turneje, putujete po Bosni, Hercegovini, Hrvatskoj, Njemačkoj, di sve ne idete, a da ovaj... Imate elana i snage, opet nije isto pjat, ajmo reći, suvremenu nekakvu svjetovnu glazbu i duhovnu glazbu. Imaš svojevrsnu odgovornost kad staješ pred te ljude, a umoran si, nikakav si. Kako to uspjevate? Pa, napasi su uvijek tu. Umore tu pogotovo, evo ja za sebe mogu reći da ja uz to sve i studiram. Jedno vrijeme sam i radila. Ali jednostavno taj osjećaj kad se vozimo, a meni su najdraži trenuci evo i u kombiju kad se vraćamo. Dakle, to kad se dijelimo i jednostavno vidimo da je jednostavno to. To se riječima ne može opisati. To je ono kad si ko riba u vodi. To je jednostavno to, na to si pozvan i to je naše područje, naš talent gdje mi se želimo dati. Tako da, i onda kad malo, evo, kako bi se rekla, ono, zaškripi ili jednostavno dođe nekad do takvih, ako ništa onda mislim, ali vrlo, vrlo brzo se onda podsjetim, evo ja osobno, da je to sve to. Vjerujem da i humor pomaže. Humor je itekako prisutan. Za bilo koju zdravu sredinu humor mora biti. I najbolji humor je na vlastiti račun. A ako se već ne može smijati na vlastiti račun, smij se na tuđi. Jeftinije. Jeftinije. Ali postoje dva momenta koje se događaju na nastupima. Ljudi su došli i mi ih ne trebamo opteretiti sa našim stanjima koje smo doživjeli prije, a koje oni ne znaju. To ide umor, svađanje sa članom obitelji ili partnerom, loše stanje, gubitak na ispitu, loša ocjena. Dakle, ljudi su došli čuti. Mi trebamo isporučiti kao performeri. A druga strana je iskrenost u glazbi. Znaš, umorna si. Pa reci da si umoran. Nemojmo bildati, hajpati i cijelo stvar. Ja vjerujem, nego umorna. Umoran sam. Dakle, postići jedno... Znači, mijenja se repertoar za upravo. Da, svako stanje ima svoju pjesmu. To je ljepota glazbe. Da, iskrenost mora biti prisutna. Pogotovo djeca vide i drugi vide ako ti počinješ prodavati priču. Ne, baš tako. Evo, s ovim mislima ćemo nastaviti sa glazbenom pauzom. Gdje ćemo vidjeti vas dvoje u spotu? Vjerujem. Bravo. Ostanite s nama, gledatelji, nakon ove glazbene stanke. Blessed will be the one who finds that his strength is weak. The one who say I need your grace, he will come to you with expectant faith. He'll be overjoyed when he sees your face. He will celebrate the I've been
Zahvaljujem si, Marija. Poštovani gledatelji, dobrodošli natrag u emisiju More milosrđa. Evo, imamo radosnu atmosferu u studiju, a tako je bila i na koncertu Progledaj srce na Maksimiru 4. lipnja ove godine. Vjerujem da ste i vi, dragi gledatelji, bili sudionici tog velikog koncerta i prije svega molitvenog i duhovnog slavlja koje se dogodilo na Maksimiru. U tom tonu i nastavljamo dalje s našim gostima. Jeste li vi izvođači imali zajedničke molitve možda prije ili na probama? Jeste stigli uopće, obzirom na obujam posla? Ima jedna molitva koja me oborila s nogu, a to je bilo prije samog koncerta, baš imali vrijeme, bilo isto klanjanje koje se održavalo do samog koncerta, bilo je misa dan prije. Nažalost, nismo svi stigli s obzirom na raspored, ali ta molitva gdje smo se svi na kraju okupili, gdje smo svi posvijestili za koga i zašto to radimo. Mi to znamo, naravno, mi znamo zašto mi to radimo, ali često čovjek nekad se malo pogubi, pogotovo u toj strci. I mislim da nam je baš dobro došlo isto malo da se posvijestimo prije samo evo pripreme, odnosno samog koncerta. I onda se ovo svećnici tamo isto moli za nas. I evo jedan dragi prijatelj svećnik se isto pomolio za mene i meni je pola šminke nestalo. Tako da baš je bilo što se tiče od suza. Da. Molita. Vidiš ti, molita skida šminku. Tako je, moraš se malo često. Ne, ovoga je baš, meni baš bilo to milosno. Vrlo jednostavno, ja to volim kad je jednostavno, direktno, transparentno i evo tu smo. Tako da je baš bilo po meni odlično. Dobro, ti nisi imao šminku, jel? Ne, maske ne nosim. To, ti si takav kakav jesi. Da, on je transparentan i iskren, jednostavno zapravo. To, ja težim tome od jednog dana. Ti si zapravo utjelovljenje jedne molitve. Da, veće. To je onda veće uslišanje, čovječe. Veće more bilo srće. Da, reci. Bilo je zanimljivo. Svaki dan smo probu započeli molitvom i osim jednog dana i stiže poruka od Ksenije na mobitel, SMS. Jeste se molili na početku? I ono, ne. I stigla je snimka gdje smo se molili na kraju taj dan te probe. To ste zahvalili nakon jela. Da, tako da je molitva. U biti pjesme su pjevane molitve. Pjevane molitve. Kako ne. Da, samo vjerujem da nije jednostavno kad moraš paziti, ne znam, na svaki takt, na intonaciju, na aranžman, ponoviti 10 puta jedno te isto i onda ostati u duhu. Mislim, malo i nerealno to i očekivati zapravo. Sad ajmo, ne znam, vjerujem, ajde izgovori to svaki put, stvarno vjeruješ. Ne vjeruje više. Umorna. Morim se. Tad je bilo gladna sam. To. Joj, ste vi ljudi gladni ostali nakon tih proba ili vas ipak neko nahranio? Brinuli su se za nas. Dobro. Samo moram napomenuti dragim gledateljima da se sad možete izravno uključiti u emisiju. Piše broj telefona na ekranu 01 788 8595, a dok mi čekamo poziv nastavljamo dalje u šaljivom i opuštenom tonu. Meni je drago što mogu ovakav biti isto malo u ovoj emisiji, makar ide uživo, da ljudi malo vide što zapravo znači biti na sceni, a biti normalan na neki način. Ja mislim da je to jako bitno i kako se mi predstavljamo kao kršćani na van i kako će nas drugi doživjeti. Evo, kako je vaše iskustvo sa drugima? Evo, recimo tebi, Vanessa, na fakultetu. Nisu tu svi sigurno vjernici i sad oni znaju da si ti, da nastupaš, da ideš, baviš se duhovnom glazbom, a istovremeno želiš biti nekakva menadžerica, jel? Da. Mislim, još ne znam što, ali evo, da, to je jako dobro pitanje jer o tome razmišljam često. Pogotovo želim biti dobar uzor jer mislim da pogotovo djelima i uzorom najviše mogu učiniti. Mogu ja puno govoriti, ali mislim da svi znamo, pogotovo u našim obiteljima, da često nekad znamo odbiti nekog time. Ono što je meni jako važno, evo, i biti, to što sam rekla, taj primjer i pokazati da možeš biti
Jer često mladi imaju krivu sliku i to je ono što ja glazbom želim privući, tim nekim zvukom. Znači, meni se često desi da sam negdje na rođendan, negdje se družim ono, i oni me znaju možda iz daleka ili s priče i onda ovako me pogledaju i oni kažu pa čekaj, ti si sva normalna, ti normalno izezaš se i voliš ono i pjevati, voliš i plesati. Kako sve. Možeš biti normalna? Da, kako je to moguće, zar nisi ti ono kip neki hodajući i onda mislim da je to baš važno i zato je mi to kao privilegij da uopće imamo pristup evo i ovoj jednoj emisiji i svugdje gdje možemo pokazati da evo mi stvarno kršćani smo normalni, mislim tu i tamo smo ono, ljudi na svoj način. Ali hoću reći baš evo da smo, svako je drugačije, ali evo svi smo u Kristu i isti. I mislim da i treba se zezati, treba biti opušten. Ja i Isusa takvog vidim, ja i kad ga zamišljam da on sad tu među nama, ja mislim da bi se ja svakoj njegove fori smijala, da bi ga u isto vrijeme mogla i slušat. Dakle, ima ta neki balans između evo, uživanja, zezancija, ali evo to isto neko znati što, koji su važni temelji. I to je ono što ja želim nekako svojim kolegama na faksu, prijateljima, obitelji prenijeti. Dakle, imate neke temelje i da nije sve crno i bijelo u smislu ono, da, nego da smo na svoj način ludi, ali evo, njegovi i to mi je baš lijepo biti svjesna toga. Da, ti Andrej nemaš problema s tim da si svugdje isti, jel? Da, ljudi me vide u jednom izdanju, ali oni koji me znaju, znaju da sam vrlo strastven, imam južnjačke krvi dosta, koja tu i tamo izbije van. Da sam humorističan i da volim šalu na vlastiti račun prije svega, pa onda koristim i dalje. I znate, ako znaš da je najpoznatiji voditelj slavljenja ikad koji je postojao bio Lucifer u biti, onda je to jedna spoznaja koja te uzdrma, di teret koji ti nosiš, ne samo dobro izvest pjesmu, pjevajući ili svirajući, nego biti uzor jedan. Pritom se ne izbahatit, pritom ego suzbit, pritom ne misli da si dotaknuo Boga i da ga čak želiš zamijeniti. To je strašno. To je strašno. Kad bi ljudi znali koji teret nose ljudi koji staju pred ljude, kao što su to Vanessa i Petar Buljan, Alan Hržica, Grupa Emanuel i svi drugi, zahvalili li Bogu što rade u autolakirarskoj radioni ili u bolnici. Tako da, to je nešto što će oni sami morati proći sa sobom. To su ti trenuci pustinje koji će oni imati. I di jednostavno, kad posložiš za što si dan, onda možeš biti normalan i pred malim djetetom i pred bakicom. Meni su nakon koncerta dolazile i bakice i vidim u njihovim očima i moraš se i njima obratiti i u malim selima i na velikim stadionima. To je jednostavno umijeće života. Da, da. Evo, lijepo si to rekao. Sad smo primili jedan poziv pa ćemo ga pustiti. Hvala nisi Marija. Tko je s nama? Hvala. Gold je s druge strane televizija. Pozdrav. I Andrej, znate u kojom strane. Ćao, Goldi. Gold je tipa. Kako ste? Evo, još se nisam oporavio. Danas ujutro sam bio u Rijeci, prije emisije u Varaždinu, a sad sam u Zagrebu, u studiju. Bravo, evo. Moja obitelj, ja vas pozdravljamo iz kampa Valkanela u Istri. Bravo. I gledamo na mobitel, vaše moje milosrđa. Aha. I jedna stvar koja me onako jako zanima. Imam čast biti s vama gore na Bini. Kakav je vama bio osjećaj koljenima kad ste izašli na Binu i pogledali tih 50.000 ljudi, lampice, osmijehe, suze, sve emocije koje ste imali prilike vi vidjeti sa Bine, ja vam čak potpuno drugi način ne vidjeti. Hvala na pitanju. Si uspjela? Da. Što se tiče osjećaja, neopisiv, i dalje pokušavam to procesuirati jer to je, jednostavno sam stala, vidjela to se ono što se moglo vidjeti od ozgore jer to je bilo toliko veliko sve da je bilo to nemoguće zapravo sve vidjeti. Ali jednostavno to je to. To je zašto mi ovo radimo i kad se posvjesiš da su oni svi došli zbog jednog te istog Boga, onda evo se naježiš i sad se isto još malo naježiš i mislim da će to i trajati neko vrijeme. Da. Goldija poznajete privatno, je li? Pa Goldi je često prisutan sa svojom suprugom na događanjima kršćanske glazbe, na večerima slavljenja. U tom trenutku je zabilježio jednu nevjerojatnu sliku gdje ja stojim ispred te mase ljudi.
i ona je objavljena na mojoj Facebook stranici. Zahvaljujem ti na tome. I to će biti uspomena koja ću i kad, ako doživim starost, uvijek se rado vraćati toj slici sa gitarom i more ljudi iza mene. To se baš ne viđa često. Osim Vanese, naravno, koji je nastupala i pred više. Da. Ovo je za nju bio... Da, je bez veze bilo. Ona će čak ove godine na 3 stadiona evropska nastupiti. Da. Tako da... 4. Da, njoj koljena ne klecaju. To samo nama... početnicima koji evo smo... Da, da. 30 godina u glasbi. Da. Ja već uštikvam ovu kao. Da. Andrej, ti vodiš i jednu emisiju na HKR-u već koliko? 12 godina? Koliko to već traje? 18. Ideš, čovječ. Znači, punoljetna emisija. Da. Evo, uspio si, vjerujem, popratiti u tih 18 godina more i more što izvođača, što glazbe koji su i pjesama koje su prošli kroz tvoje uši. Kako bi onda nekako vidio ovoga trenutno stanje u duhovnoj glazbi, kršćanskoj glazbi ovdje u Hrvatskoj i u svijetu? To ste već pitali na Runu, ali čini mi se da sad imaš vremena malo bolje to pojasniti. Da. Kršćanska glazba u svijetu je dosegnula neviđene razmjere. Došla je na visoko 5. mjesto po slušanosti, gdje je iza sebe stavila i džez i klasičnu glazbu i mnoge velike oblike glazbe. Po izvedbi, produkciji, po kvaliteti snimaka. To je nevjerovatno. I mi pomalo ulazimo u taj val koji će naravno preliti i Evropu i cijeli svijet. No, zanimljivo je što se puno u Hrvatskoj daje jedna kritika da mi imitiramo tu scenu često. Da prevodimo pjesme, da skidamo, da su to prepjevi. I to često slušam kao negativno. No, moj stav jedan iz iskustva životnog da prvo dolazi imitacija, a onda dolazi inovacija. Da se to mora tim redoslijedom ići. Dakle, onog trenutka kad ti savladaš određeni stil i oblike, tad si sposoban raditi nešto svoje. I mi smo u tom vremenu, kad smo preveli sve što nam se god svidjelo i počeli su se rađati u Hrvatskoj autentični autori koji pišu pjesme koje da ne znaš da su to oni iz Zagreba ili otkuda dolaze, mislio bi da je još jedna prevedena svjetska pjesma. Da, evo imamo još jedan poziv. Ajde. Hvala Isusi Marija, tko je s nama? Hvala Isusi Marija. Uvijek je. Anđa je na telefonu. Iz Zagreba vas zovem. Pozdrav. Pozdravila bih vaše predivne goste. Je, pozdrav vama. Bila sam na koncertu. Bilo mi je, malo je reći, predivno. I toliko sam doživjela to nekako ono posebno. S obzirom da sam 2 dana prije operirana, možda sam sa rukom u gipsu, pod bolovima, jer su namoni svi. Ali Bogu hvala, uspjela sam izdržati, vratiti se pješke doma. Bilo gužva i nemoguće bilo dobiti taksi to, ali toliko osjećaja, toliko emocije i predivno. Stvarno nikog ne bi ono posebno izdvojila, ali svi ste predivni. I hvala vam puno na svemu o tome. Bila sam i na prijašnjim koncertima tu kod nas u Zagrebu i to, ali stvarno Bog vas blagoslovio i samo nastavite tako. Hvala i vas isto i hvala vam što ste došli evo usprkos operacije, evo, baš lijepo. Eto, ma, četveronoško ste došli. Svaka čast, bravo. Možda tronoški, ipak, u jednu ruku. Sam morala doći. Neka ste, Bogu hvala. Evo, hvala vam na pozivu. Nema se tu šta previše za reći, samo i želimo skupljati što više informacija. Zapravo, teško ćemo i moći vidjeti plodove toga koncerta. Možda će to trajati godinama. Ali ja sam čak čuo da je bilo i obraćenja i stvarno prekrasnih stvari. Mene je onako dinula ona sličica i ste vidjeli onog invalida koji je rekao nemam krila, ali letim. Imao onaj natpis i baš kad sam vidio te ljude koji su tamo, svi su izgledali sretno, slobodno,
roditelji s djecom po travnjaku, djeca se igraju, uživaju, čak i glasnoća možda nije toliko smetala, ometala. I meni to je jedna prekrasna slika Hrvatske. Evo, prije svega. Vanessa, ti si to u Poljskoj. Meni si nešto rekla da je to svojevrsni pandan Eurovizije, da je to nekakva duhovna Eurovizija. To je bio prvi takav susret i gdje će biti idući? To su bili organizatori Eurovizije i oni su odlučili napraviti Euroviziju za kršćansku glazbu. I bilo nekoliko država. Dakle, ovo je bilo prvi put. Biće iduće godine u Čestohovi, dakle, Marijansko svetište u Poljskoj, gdje sam ja sad prvi put bila. I ono, natjecala sam se tamo i sad, dakle, sa Švedskom, Amerikom, Kolumbija, Slovačka, Španjolska, dakle, razne države. Između ostalog, evo, i ta jedna mala Hrvatska koju sam ja, evo, imala čast predstavljati. I dosta sam i razgovarala sa njima, bila tamo, uspoređivala tu duhovnu glazbu i ono, ja očekujem da je u Americi. Mislim, i općenito u nekim Španjolskoj da je, ono, baš smo razgovarali kako je i shvatila sam koliko je naša država, ono, nije uopće velika geografski, ali što se tiče duhovne glazbe, toliko toga napravim da sam ja baš tamo malo sjela onako i mislila sam, baš sam ponosna. Mislim, inače jesam, ali ovako kad usporediš, mislim da inače mi kao narod često se uspoređujemo, ponađemo uvijek nešto bolje, a evo kod nas je baš bilo, evo, baš sam bila jako ponosna. A što se tiče tamo općenito iskustva i doživlja je isto ono, nezaboravno. Da, evo imamo još jedan poziv. Halo, tko je s nama? Hvala, od Andrije Metkovića. Malo stišajte televizor, molim vas. Evo, samo jedno pitanje za žake, za Vanesu. Koja je najizazovnija pjesma? Najizazovnija? Da. Aha, to pitate njih oboje ili Andreja? Oboje, da. Koja je vam najizazovnija pjesma za izvesti, vidiš ti? Dobro pitanje. Dobro, ti si ih svirao puno, pa tebi... Da. Recimo, pjesme kao Yeshua, koje traže određeni senzibilitet. Gdje ne smiješ ispucati sve što znaš u početku, nego moraš ugraditi. I tu mora se biti oprezan. Nije teška što se tiče glazbene, ali je teška što se tiče emotivne strane. I takve pjesme su mi najteže. Ali te nekad ponese ono kao rokera da bi htio ipak malo žešće? Pa upravo u tome pričam. U trenutku kad te ponese, onda si izgubio sve. I zato su one teške, zbog toga da se trebaš kontrolirati, dati kad treba. Eto. Da. Osjeti se to, da. Pa evo ja isto čak ne bih sad rekla o najizazovniji što se tiče vokalnog. Ima tu puno pjesama koje su teške i ovisi jedan dan ti lakše, drugom teže. Ali naravno da su mi teže možda evo neke moje pjesme koje sam ja snimila, jer sam svaku god pjesmu sam snimila sam puno prošla nekako emocionalno i u odnosu s Bogom. To su evo naravno pjesma Vjerujem koje evo svaki put iznovna proživljavam svaki put jer shvatim koliko zapravo trebam još rast u vjeri, koliko tog ima prostora i koliko trebam pustiti taj perfekcionizam. I druga stvar, Imaš oca, koja evo to osjeći da samo sebe posvjestim da nisam sama i da uistinu imam oca na nebesima. Evo, primit ćemo još jedan poziv. Hvala mi si Marija, tko je s nama? Uvijek je Vlatko pri telefonu. Pozdrav Vlatko. Evo ovako, ja bih htio prvo pohvaliti sve koji su bili u subotu na koncertu. I bio sam u stvari na svim koncertima osim u Domu sportova. I najviše me dojmilo kad očekuješ da ne može biti bolje, tipa od Arene ili Cibone, ali Bog to uvijek iznenadi i uvijek bude puno bolje. Što me najviše iznenadilo, no, kad je bio početak, kad su ulazili, sad otpio neki dio pjesme i pogledao sam prijateljicu, kažem, ovo je stvarno odlično, još nije ni počelo. Ja kažem, šta će biti onda do kraja? I tu je u stvari vidio se baš dosta da je natopljeno molitvom i da smo u stvari mi izvođači bili svi kao jedno. I
da su u stvari oni imaju samo dar koji u stvari imaju dar za pjevanje i oni su jedni od nas koji su otišli na binu i to pjevali. Možda da je neka druga situacija, da nešto drugo, možda bi neki drugi iz publike nešto napravili, nešto drugo. I to se vidilo toko zajedništvo, da meni stvarno ono ostalo bez teksta i kako sam bio dole na travi, više puta sam se okretao oko sebe i gledao ono publiku i divio se toj ljepoti našeg jedinstva ono na Maksimiru, tako da mi je to baš bilo ono fenomenalna slika. Eto, hvala vam, Vlatko, na vašem svjedočanstvu. Ovo kad čovjek čuje, onda stvarno shvati vredilo je. Jel? To će biti neka nova pjesma. Mislim da već postoji. Meni je sviško čije nešto je poznat, ali mora biti duhovna. Da, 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 možda će Vanessa neku novu imati. Da, dobra ideja, tamo. Da, kad ovo čujem, meni sam dolazi da jedinstvo izvođača i publike. I ovo što je rekao, vi ste zapravo bili kao božji instrumenti, glas naroda na neki način. Koliko je zapravo, evo, ovo je možda malo škakljivo pitanje, ali koliko je zapravo teško koji izvođaču ne predstavljati sebe, nego predstavljati Boga? I koliko često čovjek je slab pa padne u napast da misli da je on to zaslužio, a ne da ga je Bog tu postavio i pozvao i zapravo bez njega ne bi bio tu di je. Jako dobro. Da. Jako dobro. Pa ti si teolog, pa taj. Da. Upravo ono što sam spomenuo, što sam inače zabavnu emisiju bacio Lucifera, kao prvog voditelja štovanja i gdje se na njega nalijepilo sve ono što se i današnjim voditeljima štovanja može prilijepiti, taj jedan svijest da si ti zaslužan, da te ego puca, da su ljudi zbog tebe došli. Nisu ljudi došli tamo zbog nas. Ljudi su došli zbog Gospodina. Ljudi su došli njemu. Njih je Otac zvao. I nevjerojatna slika stadiona, gdje inače publika gleda kako netko igra. Tako često mi imamo dojam da Bog gleda kako mi igramo utakmicu na ovoj zemlji i često sa crvenim kartonom u rukama. Ali ono što ja mislim da je ovaj život je Bog igra na terenu, a mi svaki njegov dobar potez popratimo sa usklikom, što je naravno se pretvara onda u slavljenje. Dakle, mi smo klicali za svaki dobar potez koji je Bog učinio u našem životu i koji još uvijek čini i koji će učiniti. Dakle, na tom stadionu je Bog odigrao svoju utakmicu i zvao svoje ljude kući. Wow, evo, svaka čast, Andrej. Imaš šta dodati, Vanessa? Ima. uvijek, neka. Ono što samo je jako lijepa slika, sviđa mi se. Ja sam mislila taj tip koji jako vole ovo metaforički to sve povezati. Isto voliš nogomet i utakmice. Ja sam išla za formulu, ali da, to mi šalim se. Da, to je jako lijepa slika. Ono što je iz osobnog iskustva želim reći, to je ono od samog početka kad sam krenula s ovim, to je važnost te molitve i odnos s Bogom. Dakle, to je toliko važno i komunikacija s ljudima oko tebe. Dakle, bilo to bližnji, znači obitelj i zajednica koja je stvarno ti ono tu da te ono, ako treba, gdje sam ja ono od početka rekla ono, ako bilo kad treba ono spustiti me bilo šta, ali stvarno se trudim jako moliti u svemu tome i u borbi sa svijetom i sa svim, da i dalje budem i ostanem njegova, jer sve to njegovo i bez njega sam i ja isto, ništa. Evo imamo još jedan poziv. Hvaljen si, Marija, tko je s nama? Uvijek hvaljen. Zovem iz Županje i želim pozdraviti vaše goste i reći da sam presretna jer sam prisustvovala na koncertu i na jednom veličanstvenom događaju od kojeg i sad još uvijek se ježim. Mogla bi početi plakat od, ne znam, nekog uzbuđenja, od ljepote, od milosti, od sveg što se dogodilo, ono već je tamo. A također želim još jedan put zahvaliti vašim gostima za neku veće događaj u Orašu, gdje smo bili tamo, naša molitvena zajednica i Županje Svetog Mihaela Arkanđela i tamo prisustvala bila na koncertu.
Wow. Evo, lijep pozdrav svima i svaka vam čast. Budite ustrajeni u svom poslu i nek vas Bog blagoslovi. Vama pozdrav. Veliko pozdrav. Županju. Hvala lijepa. Laku noć. Laku noć i vama. Evo, cijela Hrvatska se nekako sjatila i došla tu. Jeste li se vi možda mogli osjećati, još jednu ćemo sliku ubaciti, kao izabrani tim, reprezentativci na neki način? I to je zapravo više moj komentar, a vi odgovorite na to. Meni se čak čini da je tu sad bila, ne znam, jedan ili dvoje izvođača, da ne bi bio isti efekat ko kad je 17 izvođača bilo, izmjenjivalo se i baš je bila jedna svojevrsna slika crkve. Pa mogu reći iz svoje pozicije kao gitarista, svjestan sam da postoji jako puno dobrih gitarista, vjernika u Hrvatskoj koji jednako tako bi bilo mjesto na Maksimiru i osjećam se privilegiran. Uopće ne shvaćam to kao samo po sebi razumljivo, nego apsolutno shvaćam ponizno i zahvalno za tu priliku i želim dati, mojim nastupom sam htio dati glas i svim drugim gitaristima koji su mi se javljali nakon koncerta i rekli koliko sam ih evo, inspirirao da nastave sa svojim izgrađivanjem svog talenta. Dakle, tu je bilo još ljudi koji su zasigurno mogli kročiti. 17 izvođača je jako puno, jako dobar presjek iz raznih krajeva. Čak zanimljivo je da je NK Rijeka, recimo, kad je saznala da će biti jedini Riječanin na u tom događaju Maksimira, poklonila mi je dres. Da, poklonila mi je dres sa imenom i zanimljivo sa brojem 46, što su moje godine, a koncert je bio 4.6. Tako da, sigurno će u sljedeći događaj morat se malo preformulirati. Nemamo mi toliki bazen iz kojih možemo crpiti izvođače. Ja bih volio vidjeti možda u budućnosti nekoliko bendova na stage-u koji će imati svojih 20-30 minuta u kojim će se moći izraziti i da to bude svake godine netko drugi i da se ljudi spremaju za taj veliki događaj. Ne. Što ti kažeš, Vanessa? Osjećaš se privilegiranom što si mogla nastupiti? Pa definitivno je čast bila biti dio cijele te priče, jedan taj mali komadić mozaika, ove cijele slike koje evo, svi možemo gledati danas, evo dalje gledamo slike. Evo, i često općenito razmišljam što se tiče ove duhovne glazbe i čim se bavim, dakle, bilo tko ima jako puno talentiranih i muškaraca i djevojaka koje super pjevaju, koje imaju ritma i koje to mogu izvesti, možda je bolje od mene, ali je baš lijepo što sam osjetila taj poziv, što su drugi oko mene to isto prepoznali i što me između ostalog evo, u tome sve me podržavaju. Pa tako evo na način gdje ja isto sam mogla biti, evo, kao što sam već rekla, dio ovog svega. Tako da je definitivno čast i prelijepo mi je to bilo. Da, u jednoj duhovnoj reprezentaciji. imamo još jedan poziv. Hvala si Marija, tko je s nama? Uvijek hvala bio. Nada ovdje. Pozdrav, Nada. Evo, ja vas sve lijepo pozdravljam u studiju i evo, baš se želim nadovezati. Kako su rekli ovi gosti, što se tiče samih izvođača, ja vjerujem da bi sigurno bilo još poznatih izvođača i na Maksimiru. Znate, dok sam razgovarala sa nekim svojim poznanicima i prijateljima, pa su pitali koji nisu bili na koncertu, a tko je bio od poznatih? Ja sad razmišljam, zar je bitno da li je uopće netko poznat bio? Svi su poznati kao ono od malo poznatijih. Da pače, svakako želim pohvaliti i sve goste, evo, Doris koja je bila, Toni Cetinski, ali bitne su pjesme koje su se izvodile, ta veličina samih tih pjesama. Evo, kao što je spomenuo gost, Ješua, tako emotivna pjesma. Mislim, ja sam bila na stadionu, na tribini malo više i kad sam gledala sve,
goste na tribinama i dolje, onaj cijeli travnjak ispunjen, baš da, kao što ste rekli, dječicu kako trče, onako, ljepota za vidjeti. Evo, stvarno, ne znam, svaka čast, još uvijek sam zbilja pod dojmom i teško je to prenijeti. Moji poznanici iz Švicarske su bili tjedan dana prije u Zagrebu. Rekli su, mi ne idemo uopće iz Zagreba, mi čekamo, produžujemo do vikenda, idemo na koncert. Evo, a mislim, predivno. Evo, stvarno vas pohvaljujem sve izvođači. Prekrasno je bilo. Hvala vam, gospođo Nada. Nema na čemu. Svako dobro, laku noć. Laku noć. Evo, ja se sjetio jedne naše prijateljice, gospođe Jasne, koja je molila prije koncerta, dok se još trebalo prodati ovaj mjesta za travnjak, kaže, Isuse, napuni travnjak, nek bude mraviljak dole. I bilo je. I kad sam došao na stadion, prvo mi je to palo na pamet, vidi ovaj ljudnjak, nije mraviljak, ali se lijepo skupilo. Ne, mislim da Dinamo klub da je bio sretan da se molitva uslišila, doslovno da je nastao mraviljak dole. Da. Je. Evo, napravit ćemo još jednu glazbenu stanku, onda nastavljamo s emisijom. Moći ćete još poslije ove glazbene stanke nazvati u emisiju. Ovo će biti izvedba pjesme Dijete ponizno sa Proglede srcem u areni, gdje je Vanessa pjevala back vokale, a Andrej svirao gitaru. Vlada na nebesima,
samo vi. Vlada na. Za vas sve. Poštovani gledatelji, dobrodošli natrag u emisiju More milosrđa. Evo, još uvijek primamo vaše pozive i čini mi se da imamo jedan poziv koji nas već čeka. Nakon ove pjesme Dijete ponizno u izvedbi Alana Hržice i Vanese i Andreja Grzdanova. Halo, tko je s nama? Hvaljen Isus i Marija. Uvijek je. Zovem iz Osijeka, Ksenija. Ja ne znam, evo, kako bi izrazila svoje emocije i da li ste uopće svjesni šta se dogodilo te večeri, nismo, noći, dana u našim srcima. Ja još uopće ne mogu sve u svojoj glavi. U biti, molili smo Duha Svetoga da nas uputi. Ja, moja kćer koja obožava duhovnu glazbu. I evo, proživjeli smo to jako, jako emotivno. I sad slažemo neke emocije. Ne znam ni kako bi se izrazila, preuzbuđeni smo. Znači, još čujem muziku u danu, na poslu. Puštam si... I ne mogu i zahvaljujem u biti Bogu da je mene baš doveo tamo da sa svim tim prekrasnim ljudima punih emocija. To su mladi ljudi koji su širili ruke gospodina, slavili. To je nešto za moj život, ono, valjda na samoj samrti ću se sjećati ovih trenutaka prekrasnih koje ste pružili nama i lijepo je što postojite i što širite vjeru našu u gospodina, u Isusa Krista i među mladima gdje se sada širi kod nas u Osijeku, vidljivo je svuda, znači po župama, u našoj župi u Divaltovoj, bio je koncert, bila je Božja pobjeda. To je nešto nevjerovatno, fenomenalno i evo, drugi put kažem, lijepo je što postojite i što možemo uz vas širiti srca. I evo, ne znam kako bih vam se zahvalila, samo dragi, Bog nas vodi sve i evo, Bog vas blagoslovio sve zajedno. Hvala puno. Hvala vam puno. Hvala puno. Evo, ovo su također i vas. Prekrasni poticaj iz Slavonije. Nevjerojatno. Još ovoga, ne znam, imam jedno pitanje koje mi je došlo iz jednog razgovora kojeg sam imao, a to je bilo ovako, zbog čega se nisu mogli malo intonacije podesiti na način da lakše ljudi pjevaju. Zar je bilo problema, ili? Pa mislim na puk. Da, to nije glazbenicama bio problem, a pjevačima, ali ljudi su malo imali problema uhvatiti intonaciju. Ili mi je bilo previsko ili prenisko. Onako, moglo se to možda malo srediti, a? Da, nama je bila intonacija, njima je bila detonacija. Da, pa, mislim. To su već detalje o kojima ćemo razmisliti drugi put. Da, da. Sve prijedloge i pohvale uputite na e-mail. Vanesa, je li tebi kao debitantici, sad mogu tako reći samostalnoj, na ovom koncertu, još to veći poticaj za daljnji razvoj karijere i da li spremaš svoj prvi samostalni album i kad će on više izaći?
Ti nema ništa reći. Neću. Mi se nekad vole malo šaliti na moj račun, između ostalog isto. I to me jako ojačalo. Ali ovoga, definitivno. Dakle, stvarno sam blagoslovena time što svaki evo neki mali rad sa strane evo čujem isto i svjedočanstva i koje definitivno i lijepe reći koje svakako potiču evo na daljni rad. Pa tako evo i snimanje još pjesama. Sad sam evo isto pripremi da snimim ih još nekoliko. I naravno tu je album koji je trebao biti krajem ove godine, ali evo s obzirom da sam još na fakultetu pa još pripremam neke druge stvari vezane za to, to će još malo pričekati. Ali evo ovakako sad stvari stoje, jako evo Bog isto tako odluči početkom iduće godine, odnosno općenito iduće godine bi trebao biti spreman album koji evo ja jedva čekam. Dobro, imaš neko ime već albuma ili ne smiješ još od... To je sve. Dobro, to će, baš vjerujem u to da će se sve posložiti onako kako treba i da će to doći. Kao što je sve zapravo do sad. Baš je onako osjećam da me vodi. Dobro, znači tebi se niko ne žuri. Pa, mislim, voljela bi jer naravno svaki album je i poticaj na još dalji rad. To je definitivno nešto što, općenito snimanje pjesama. To je, jer nevjerojatno koliko kroz svaku pjesmu, kako je baš i proživljavam. Nakon toga što je izvodim na pozornici svaki put iznova, ali evo svako snimanje je bilo i kaotično, ali ujedno i prelijepo na svoj način i baš Bog vodi u tome. Koliko je sad zapravo postalo bitno napraviti dobar glazbeni video? I u tome se nekako eto, i duhovna glazba malo unapredila, možemo reći. Mm-hmm. Je, to je, dakle, glazbeni video je prvi susret slušatelja sa pjesmom. Mm-hmm. To je paket u kojem smo mi prezentirali sadržaj unutra. On iziskuje dodatni napor od izvođača. Pazite, mi se bavimo duhovnom glazbom. Iza nas ne stoje brendovi, velike firme, klanovi. Dakle, nije dovoljno da izvođač uloži novac snimiti pjesmu, nego sad mora još i u video. Ne da mora, on bi to volio, ali od kuda? Gdje će se to vratiti? To će se vratiti na jedinoj televiziji, jedinoj televiziji u Hrvatskoj koja je zainteresirana za tako nešto. Dakle, to su nevjerojatni napori. Ali i u tome živimo u vrijeme renesanse gdje postoje sada trend unutar crkve, su uzrasli ljudi sa velikom sviješću u multimediji i sposobnostima koje daruju za nas glazbenike, snimatelji, kamermani, režiseri, montažeri i sve ostalo. Je, to se baš slažem u potpunosti s tobom. Pogotovo, ajmo reći, ljude koja je uglavnom ciljem, naravno sve, ali mene jako zanima ove mlade ljude koji još nisu imali nikakav susret s Bogom ili su se ili razočarali kroz druge ljude i slično. I stvarno mi, pogotovo mladi, mi jesmo vizualna bića. Dakle, mi stvarno gledamo ono što nama oku prvo sviđa pa će nas to i privući. I iz toga je meni isto jako važno da spotovi budu na nekoj razini. Teško je napraviti spot jer nekad treba imati priču, nekad ne. Ne želiš da bude prenatrpano svega. Dakle, nemaš toliko izbora kao što neko može u svjetovnoj glazbi. Dakle, to stvarno mora biti izmoljeno, smisleno i opet privlačno nekome koji možda nije u tome. Dakle, da ne bude napasno. I to je baš isto naravno i teško naći, ali uvijek se isto na nekako u zadnji čas isto se pobrine. Ali svakako pozivam sve općenito u duhovnoj glazbi, sve gledatelje da nas prate molitvom jer je to baš neki sad teritorij gdje se evo, baš zbog te renesance gdje se opet evo probija i gdje imaš puno, puno, puno posla, a evo mi smo tu pozvani da djelujemo koliko možemo. Evo pri kraju smo s vremenom, čujem da imamo još dva poziva, pa idemo to primiti na brzinu. Halo? Halo, ko je s nama? Hvala Isuse Marija. Uvijek je. Hvala vam puno, meni je srce napuklo. Ja čekam sljedeći koncert da mi srce zacijeli. Ne znam kako će to ponoviti opet. Ne znamo još, moram srce. Antunom hodva, ovo je nešto veličanstveno, ali ona je vatromet. Ja sam mislila da me sve oluje važaju, samo sam se drža da mi srce stvarno ne nasralja. Držite se, gospođe. Predivni, ljubima, sve skupa. Veliki, veliki, veliki zagrljaj. Samo se naša drugarica premijerka uvrijedila da nima da je bio vatromet. Da, suseda naša. Kada je sodila invalida iz stana, sram je bilo. Ma dobro, pustite sad to. Prelijepo nam je bilo da nećemo se s budalama. Nemojte, da. Gospođe, zadržite se na ovom lijepo. Lako noć, puno noć i vama. Brzo sljedeći koncert.
Evo, hoćemo primiti odmah još i drugi poziv. Halo. Hvala, nisi Marija. Uvijek je. A ovdje Toni Cetinski. Opa, pa di si Toni? Pa i ti gledaš u ovo doba. Da, ja evo došao kući, tamo malo prilego i naravno Laudato TV, kao i obično. Pozdravljam Vanesu, pozdravljam Andreja. Možda predlažem kantridu za Andreja da napravimo posebno, da pomojemo cijelu priču u njegove Rijeci. Ne bi bilo loše, ali htio sam samo reći jedan dojam. Mislim, dojmova je milion, bilo je svi, ali taj dojam zvana obitelj. Znači, mi smo, nevjerovatno sam osjetio tu povezanost i sa svim izvođačima, i sa tehničarima, i sa volonterima, i sa publikom, naravno. Toliko me to sve zajedno pozitivno zbunilo na prvom našom u areni Zagrebačkoj, a sada je bilo puta sto na maksimum, kad smo se svi zajedno kroz to jedno razdoblje još i bolje upoznali. Vanesa, tebi hvala na predivnoj izvedbi meni na vjenčanju crkvenom. I inače je to neko slobodno vrijeme koje provodimo zajedno. Možda bi htjeli naravno da to vječno traje, da smo samo skupa, jer je to, ja to ne mogu opisati, to zajedništvo. To nije moglo ne izaći i kod samih izvođača kasnije na pozornici. To je ono što nas krasi sve zajedno, to zajedništvo i to što svi zajedno na jednakim intenzitetom proživljavamo svaki trenutak, svake pjesme i onog drugog izvođača. Nema onog standardnog rivalstva što se uvijek dešava i tog nekog velikog ega, što je recimo karakteristično više za estradu. Pa se toplo nadam da će dragi Bog i ostalim mojim kolegama nekako pomoći da budu na jednom tom putu zajedništva, jer na kraju će, kad se punti zbroje, će biti to jako bitno svima. Sve ovo što smo možda umislili sebi da smo, ne znam, to mi, da smo Bogom dani, jer ja bih rekao, svi smo Bogom dani. Pa sve ovo što sam nabrajao ljudi, od publike do tehničara, volontera i svi. Znači, niko od nas nije osjetio umor svih ovih dana. Mi smo imali, recimo, konkretno sa Emanuelom na probi, jednoj po probi smo dva sata čekali da se nešto se krivo preštekalo. Znači, dva sata da se desi na jednom svjetovnom koncertu na probi na našoj toj estradi, dva sata bi svi eksplodirali, svi bi se posvađali i odustali bi od te probe, koliko taj ego preuzme. A s druge strane, taj ego i gradi nekakvu ličnost nekog izvođača, ali ga je potrebno uvijek držati, znati dobro gdje ti je kočnica. Ja sad malo prolazim u svjetovnu, kao paralelu vučan između svjetovnog i duhovnog. Jer ono što je meni kao laiku u tom svijetu, ja sam uvijek nekako imao tu potrebu bar znati gdje mi je kočnica. Naravno da nisam svaki put na vrijeme stisnuo tu kočnicu, pa me to možda nekako pod navodnike reći koštalo ili naučilo nečemu. Tako da, taj ego je kao da je neko, od kad sam se posvetio više duhovnoj glazbi, odnosno toj obitelji. Zašto kažem obitelj? Zato što su to sve ljudi koji mole jedne za druge kad je neko nevolji. Znači, moja supruga kad je imala moždani, sad se bojim nabrojiti sve te molitvene zajednice i bend Božja pobjeda. Veliko hvala na svim molitvama i svemu onom što su dali tim trenucima kad je nam bilo teško. Tako isto i molitvena zajednica Srce Isusovo i bojim se da ne zaboravim nekoga, vi sestre Pavić i Vanesa i svi ti ljudi su meni moja obitelj. U jednom, ajmo reći, pošto trajem 30 godina na planetarnoj sceni, više od 30 godina, ne trajem toliko dugo u ovoj obitelji koje sam sada, ali mi je toliko puno toga dala da mi je teško izgovarati sa sve, ako sam uzbuđen. Znači, to neko isisavanje tog ega koje sam proživio svaki put kad sam bio na pozornici, koncert Prožili srcem, je bila ta kočnica koju ja prije nisam prepoznao kao nešto tako. To je ta kočnica koja je bila potrebna meni, negdje podsvjesno mi je dolazila i bila mi je sve bliže da bi opstao uopće na estradi, da bi kasnije shvatio da se ja u stvari vraćam kući i da taj ego je bio jedan dio te ličnosti, ali da ono što je vrh svega je upravo
taj duhovni segment tih tekstova, tih melodija, koje više nije samo stat na scenu i otpjevat. To je nešto što je jako teško opisati, a jako mi je veseli mi što su i ljudi pod tolikim dojmom da je to stvarno teško objasniti. Mislim, dešavalo mi se naravno i u svjetovnoj glazbi da su ljudi plakali na pjesmi 23. prosinac. To je jako teško kad vi kao izvođač gledate publiku koja je toliko pogođena s tom pjesmom do suza. A ovo su bile, u drugom glazbi su te suze milosrđa, jako vruće suze, sa osmijehom na licu. Ma evo, stvarno čudim se da sam uopće uspio izgovoriti sve ovo, jako sam emotivan. Jer mi je ovo povratak kući već zadnjih par godina i jako sam sretan i ponosan da sam bio dio toga. I ponizan i takav ću ostati, jer se tu najbolje osjećam upravo takav. Tako da, evo, još jednu hvala i Kseniji, naravno, i svima vama što ste, eto, uzeli jednog ovakvog estradnog grešnika i ortopnika i da naveli ga na put, naravno, uz veliku pomoć moje supruge, koja je tu velika uloga meni u životu, ali je, jako se dobro osjećam u toj obitelji sada, u toj kući. Iako moram paralelno voziti i u svjetovne glazbi i ne odustati od toga, ali sam, evo, moja supruga nakon koncerta kad sam došao u hotelu, legao u krevet, rekao, Bože, da li ću moći sad opet pjevati ove svjetovne? Mislim, jako je sad meni to isto, naravno, pozitivno sve iznenadilo. I svaki put imam osjećaj kad bi i sutra išli opet raditi te isti koncert, da bi se opet na novo iznenadio. Koliko je tu milosrđa, koliko je tu i slavlja, i uspjeha, i suza, i nevjerovatno. Eto, zahvalan sam prvenstveno Bogu, ali i svima vama što smo, evo, u nekom vremenu gdje zajedno prolazimo sve ovo i da je to velika stvar. Ne samo što je to povijesno pa će ostati zapisano, nego je to nešto što neka neraskidiva veza koja mi je zračio taj cijeli moment. Hvala ti, Toni, puno. Hvala ti. Mislim da je ovo vrijedilo čut. Hvala, Toni. Evo, mi smo sad na kraju emisije. Sad se misli još kratko pomolit, pa i budemo. Evo, samo da nekako probamo rezimirati ovo sve što smo čuli, da nam ostane to u ušima i u srcu. Evo, dragi Isuse, dragi Oče, dragi Duše Sveti, Presveto Trojstvo, predajem ti sve ovo što smo čuli i ove predivne dojmove naših ljudi i molim te da blagosloviš svaku osobu koja je gledala ovu emisiju, koja je posjetila koncert Progledaj srcem, koja će biti negdje, bilo gdje, vezana uz duhovnu glazbu, da kroz duhovnu glazbu, kršćansku glazbu, zaista dožive tebe, živi Bože, živi, uskrsli, sve prisutni Bože, da zaista osjete da si ti jedini put, istina i život, da si stvarno spasitelj i da si prisutan i da paziš i brineš za svaku osobu, svakog pojedinca, da si svakome blizu i da ti se svatko može obratiti u bilo kojem trenutku i doživjeti tvoju blizinu, tvoju ljubav, tvoju dobrotu, tvoju veličinu. Evo, Bože, pomozi nam i daj nam milost da budemo ponizni. Evo, da stvarno, ovo što je Toni spomenuo sa egom, znamo boriti na ispravan način, tako da nam ti daješ razloga da budemo ponizni, maleni, da budemo jednostavni, da budemo tvoji i da ti budeš na prvom mjestu i da onda svi ovi talenti koje si nam dao budu tebi na slavu po Kristu Gospodinu našu. Evo, ostanite, drage gledatelji, sada uz klanjanje pred presvetim oltarskim sakramentom. Thank you.
proslave, kad nebo i zemlja hvale te. Ovo su srca koja traže te, kao zemlja suha, bezvodna, natopi, obnovi, podigni nas, ispuni, oslobodi, čuj naš glas, mekšaj čudi kamene, zagri grudi ledene, o dođi duše sve, mijenjaj nas, vidaj rane ranjeni, ljubavlju, o dođi duše sve, iscijeli nas, iscijeli. Dani tvoje proslave, kad nebo i zemlja hvale te. Ovo su srca koja traže te, kao zemlja suha, bezvodna, natopi, obnovi, podigni nas, ispuni, oslobodi, čuj naš glas, mekšaj čudi kamene, zagri grudi ledene, o dođi duše svet, mijenjaj nas, daj rane ranjeni, ljubavlju, o dođi duše sve, iscijeli nas, iscijeli nas, iscijeli. Dođi budi vatra u meni, dođi budi plamen srca mog, dođi budi vatra u meni, sve dok jedno ne postanemo mi. Dođi budi vatra u meni, dođi budi plamen srca mog, dođi budi vatra u meni, sve dok jedno ne postanemo mi. Dođi budi vatra u meni, dođi budi plamen srca mog, dođi budi vatra u meni, sve dok jedno ne postanemo mi. Čuj naš glas, mekšaj čudi kamene, zagri grudi ledene, o dođi duše svet, mijenjaj nas, vidaj rane ranjeni, ljubavlju, o dođi duše svet, iscijeli nas, iscijeli nas. Gospodine Isuse Kriste, klanjamo ti se i blagoslivljamo u presvetom oltarskom sakramentu. Zahvaljujemo ti, Gospodine, što možemo biti pred tobom, što možemo biti s tobom. Donosimo ti, Gospodine, svoje srce,
Tebi ga predajemo. Tebi predajemo sve ono što se nalazi u njemu. Gospodine, prikazujemo ti svoje srce i tebi ga stavljamo na raspolaganje. Otvaramo ga da se u njemu nastaniš. Sada mi govoriš, evo stojim na vratima tvojeg srca i kucam. Otvori mi jer želim biti s tobom. Strah me je, Gospodine, i zato se zatvaram u sebe. Ali želim se tebi otvoriti. Opet strah me je zbog onog što ćeš vidjeti u mom srcu. Posvuda nered. Ništa nije na svojem mjestu. Ništa nije spremno za tvoj dolazak. Ne znam kamo bih te prihvatio i kamo smjestio. Pomozi mi da shvatim kako ti želiš zajedno sa mnom unijeti red u moje srce. Samo s tobom to mogu učiniti. Uđi, Gospodine, nastani se u toj daščari mog srca. Pročisti njegovu nečistu krv. Umiri strahove i nemirno njegovo kucanje. Ukloni sve ono što tu ne spada. Želim biti tvoj da bih se onda istinski mogao drugima darivati. Molim te, ukloni iz mog srca sve zapreke, sve ono što nije tvoje, jer to onda nije ni moje. Gospodine, učini srce moje po srcu svome. Yeshua,
slava i moć u vjekove. Amen. Tvoje je kraljevstvo i slava i moć u vjekove. Gospodine, želim se smiriti u Tvom naručju. Želim osjetiti zagrlja i toplinu Tvojih ruku. Pružaš ih meni i zoveš me. Svakog jutra svojom rukom otvaraš moje oči da u novom danu prepoznajem Tvoje tragove i Tvoje prolaze. Kad ustajem, podižeš me svojom rukom da učinim prvi korak u novom jutru. S rukom u Tvojoj ruci činim znak križa. Ispovjedam svoju vjeru nebeskog Oca, u Isusa Sina, brata svoga, i u Duha Svetoga. Tvoja me nevidljiva ruka dalje vodi kroz moj dan iz susreta u susret. U Tvojoj se ruci osjećam potpuno Tvoj. I kad idem spavat,
polažem se u Tvoje ruke. Privijam se uzate i mogu u miru usnuti. Hvala Ti za ove riječi utjehe. Hvala Ti što se mogu smiriti i upokojiti u Tvojem naručju. Znam, Gospodine, da Tvoja ruka životom mojim ravna. Prepuštam se njezinu vodstvu svakog dana, od ovog trenutka pa do vječnosti. Gospodine, kada sam umoran i kad se nađem u oskudici, Ti me potičeš i upravljaš na prave staze. Želiš me odmoriti u svojoj blizini. Želiš me ispuniti svojim dobrima. Život mi je takav da se brzo umorim i da često u mnogome oskudjevam, kao da prolazim dolinom smrti. Hvala Ti što mi nudiš sigurnost. Hvala što mogu računati na Tvoju pomoć u svakom trenutku i u svakoj situaciji. Pa da mi je i dolinom smrti proći, ničeg se ne bojim, jer Ti si sa mnom. Hvala što mogu računati na Tvoju pomoć i zaštitu. Gospodine, kad mi život odnosi sve ono što mi je vrijedno i do čega sam držao, pomozi mi da ne izdvajam. Teško je to prihvatiti. Pomozi mi da se ne pokolebam i ne zatvorim u sebe i svoju bol. Gospodine, da ustrajem Tvojom snagom kad više ne mogu svojom. Da Ti u meni moliš kad moja molitva zanijemi. Pomozi mi da znam prihvatiti trpljenje i živjeti s kušnjama. Hvala Ti, Gospodine Isuse. Se. Bože, koji si nam u divnom sakramentu ostavi uspomenu muke svoje, podaj nam, molimo, tako častiti sveta tajstva tijela i krvi Tvoje, da vas da osjećamo u sebi plod otkupljenja Tvojega, koji živiš i kraljuješ u vijeke vijekova. Amen. Mm-hmm.
Blagoslovljen budi Bog. Blagoslovljen budi Bog. Blagoslovljeno njegovo sveto ime. Blagoslovljeno njegovo sveto ime. Blagoslovljen Isus Krist, pravi Bog i pravi čovjek. Blagoslovljen Isus Krist, pravi Bog i pravi čovjek. Blagoslovljeno ime Isusovo. Blagoslovljeno ime Isusovo. Blagoslovljeno presveto srce Isusovo. Blagoslovljeno presveto srce Isusovo. Blagoslovljena predragocjena krv Isusova. Blagoslovljena predragocjena krv Isusova. Blagoslovljen Isus u presvetom oltarskom sakramentu. Blagoslovljen Isus u presvetom oltarskom sakramentu. Blagoslovljen Duh Sveti Utješitelj. Blagoslovljen Duh Sveti Utješitelj. Blagoslovljena Velika Bogorodica, Presveta Djevica Marija. Blagoslovljena Velika Bogorodica, Presveta Djevica Marija. Blagoslovljeno sveto i bezgrešno njezino začeće. Blagoslovljeno sveto i bezgrešno njezino začeće. Blagoslovljeno njezino slavno uznesenje. Blagoslovljeno njezino slavno uznesenje. Blagoslovljeno ime Marije, Djevice i Majke. Blagoslovljeno ime Marije, Djevice i Majke. Blagoslovljen Sveti Josip, njezin prečisti zaručnik. Blagoslovljen Sveti Josip, njezin prečisti zaručnik. Blagoslovljen Bog u svojim anđelima i u svojim svecima. Amen. Blagoslovljen Bog u svojim anđelima i u svojim svecima. Amen. Чешня, да что I tren života moj.